Hvala, dobar dan. Vraćamo se sada u jedan od hrvatskih simbola vinarstva i vinogradarstva u Kutjevo. Jeste veselo proslavlja Martinje. U narodu i šale kažu da večeras štićenici Svetog Mihovila u zasjedi dočekaju štovatelje Svetog Martina. Pa Bojane, kako im ide, imali prekršaj? Da, znate kako to ide, unatoč svim apelima i preventivnim aktivnostima, uvijek ima onih koji pod utjecajem alkohola sjedaju za upravljač vozila i uključuju se u promet, no moraju znati da upravo zbog njih su na cestama i djelatnici prometne policije. Tako evo i tijekom ovoga Martinja, s nama je voditelj odjela prometne policije, voditelj poslova prometne policije, policijske uprave Požeško-slavonske. Dobar vam večer. Dobar večer. Kakva je situacija evo večeras i ovih dana kojim ste radili ovdje na cestama? Pa evo, kako je najavljeno, pojačane aktivnosti policije traju od 8. do 12. studenog, znači pred vikend, pred Martinje i sutra na samu Martinje. Tako da pojačano nadziremo, posebno upravljanje vozilom pod utjecajem alkohola. Ima li oni koji su se oglušili kao i svake godine što to bude, pa voze pod utjecajem alkohola evo i večeras? Pa evo, kao što sam rekao, znači točne nekakve rezultate ćemo imati tamo 12. u jutarnjim satima, ali možemo reći da bilo je i prošle noći je bilo vožnje pod utjecajem alkohola, smještanja osoba u posebne prostorije policije, tako da bilo je nepoštivanje prometnih propisa. Koliko je to ozbiljan zapravo prekršaj, koliko prometnih nesreća i onih težih imamo zbog toga i djeluju li ove prometne vaše preventivne aktivnosti, idemo li tu prema naprijed? Pa možemo reći da svakako alkohol je jedan od 4 glavne ubojice u prometu, tako da sigurno da ima tog utjecaja. Što se tiče statistike za Požeško-slavonsku, znači u 10 mjeseci imamo 70 prometnih nesreća u kojima su sudionici bili pod utjecajem alkohola. To je nešto manje, za nekih otprilike 6% manje nego prošle godine. Nekakva poboljšanja se primjećuju i sigurno da ovakve aktivnosti naše imaju utjecaja na sigurnost. Hvala vam lijepa. Evo, nadamo se da će vozači biti svjesni toga, čuti ovu poruku i naš savjet može biti samo taj, kazne su visoke, ono što možete učiniti, nažalost, i kakvu nesreću možete i nas zazvati, puno je i gore od ovih kazni. Ukoliko ste konzumirali alkohol, dajte ključeve vozila ipak nekom drugom.